Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, Židovi ponovno pograbiše kamenje da Isusa kamenuju. Isus im odgovori: mnoga vam dobra djela očeva pokazah. Za koje me od tih djela kamenujete? Odgovoriše mu Židovi: zbog dobra te djela ne kamenujemo, nego zbog hule, što ti, čovjek, sebe Bogom praviš. Odgovori im Isus: nije li pisano u vašem zakonu: ja rekoh, bogovi ste. Ako bogovima nazva one kojima je riječ Božja upravljena, a pismo se ne može dokinuti, kako onda vi onome kog Otac posveti i posla na svijet možete reći huliš, zbog toga što je rekao sin sam Božji? Ako ne činim djela Oca svoga, nemojte mi vjerovati. Ali ako činim, sve ako meni i ne vjerujete, djelima vjerujte, pa uvidite i upoznajte da je Otac u meni i ja u Ocu. Na to ga ponovo nastojah uhvatiti, ali im on izmaknu iz ruke. I ode ponovo na onu stranu Jordana, na mjesto gdje je prije Ivan krstio, i osta ondje. A mnogi dođoše k njemu i rekoše mu: Ivan doduše ne učini nijednoga znamenja, ali se sve obistinilo što je rekao o ovome. Mnogi ondje povjerovaše u njega. Hvala Nisi Marija, dragi prijatelji, drago mi je da ste i ovoga petka s nama. Svaki petak nekako nas potiče na još veće razmatranje muke Isusove, djela spasenja koje On kao Bog i čovjek čini za nas. A danas ipak, evo, slušamo riječ koja je s jedne strane teška, jer iako Isus dolazi radi spasenja svakog čovjeka, opet ga ne prepoznaje na pravi način. Upravo oni kojima želi prvima navijestiti radosnu vijest spasenja, Evanđelje Božje. Kao što smo čuli, uzimaju kamenje, ne bi li ga kamenovali, jer huli na Boga. A Isusova djela su upravo ta koja potvrđuju njegovo poslanje i njegov identitet, da doista ono što čini, da čini u ime svoga Oca Nebeskoga koji ga je poslao. Stoga evo danas, dok razmatramo upravo ovo Evanđelje koje nam donosi Ivan, želimo se pitati kako i na koji način evo mi prihvaćamo Isusove riječi. Ako su nam i riječi možda neki puta teške, ali evo, promatrajući Isusa kroz riječi, možemo vidjeti da On svojim djelima sve ono što govori doista i čini. Stoga i život kršćanina bi se trebao na taj način očitovati. Sjećam se primjera jednog profesora na fakultetu koji je zaista odisao kršćanski, ali nikada nije izgovorio direktno evo da je vjernik. I onda ga je jedna studentica upitala: odišete kršćanstvom? I on se raspisao i dao najljepše svjedočanstvo. I u tome mailu on odgovara upravo njoj kako kršćanin može svojim djelima posvjedočiti svoju vjeru i kako evo može ostaviti trag Božje ljubavi u svijetu. Stoga i svako od nas, braćo i sestre, jest pozvan evo biti to svjedočanstvo, sol zemlje i svjetlo svijeta, ostaviti drugačiji trag. Ali u tome se vidi naša slika, kakvu sliku imamo o samome Bogu. Da li navještamo svojim životom Boga ljubavi, milosrđa i praštanja, ili navještamo evo nekog Boga koji je strog, koji je nemilosrdan, kojega se trebamo bojati. Svatko od nas, braćo i sestre, ima priliku da u ovo malo vremena koliko nam je još ostalo u korizmi, evo razmislimo kakva smo slika, kakvo smo svjedočanstvo u našem okruženju, kakav trak ostavljamo, jer taj trak mnogima može pomoći da dođu do svoga uskrsa. Neka ti današnja Božja riječ evo bude prilika
da razmisliš, da vidiš gdje si, što si i kamo ideš. A ovaj petak, preporođenje, da još jedan put razmotriš muku Isusovu, promatrajući svoj život i vidjet ćeš sigurno Božje tragove u njemu.